Evo ovdje imam dva zadatka sa dijeljenjem decimalnih brojeva. Prvi zadatak kaže 7,3 podijeljeno sa 0,2. Ovaj zadatak je jednostavniji, drugi je malo teži. Zbog čega je jednostavniji ovaj zadatak? Pa kada dijelimo decimalne brojeve, problem je u principu prebaciti ove decimalne brojeve u prirodne brojeve koje znamo da podijelimo. Ovdje u prvom zadatku, dijeljenik i dijelilac oba imaju po jednu decimalu. To je ovdje ova trojka, a ovdje dvojka. E sada, kako prebacujemo to u pomoćnu operaciju gdje dijelimo u stvari prirodne brojeve? Tako da pogledamo koji od ova dva broja ima veći broj decimala i za toliko mjesta, odnosno za taj broj decimala, pomjerimo decimalni zarez udesno. Pošto ovdje i dijeljenik i dijelac imaju po jednu decimalu, to znači da se ovaj zarez pomjera za jedno mjesto u desno. To znači on dolazi desno od 3 i desno od 2. Koja bi to u stvari bila operacija, odnosno koji prirodni brojevi? Pa to su prirodni brojevi 73 podijeljeno sa 0,2, odnosno 0,2 je 2. Znači, za jedno mjesto sam pomjerao, u stvari sam dobio od 7,3 73 i od 0,2, 0,2, odnosno samo 2. Sad ću to da podijelim. 7 podijeljeno sa 2 ide 3 puta, 3 puta 2, 6, oduzmem, spustim trojku. 13 podijeljeno sa 2 će ići 6 puta, 6 puta 2, 12, opet oduzmem, bit će jedan ostatka. I sad neću taj ostatak staviti u zagradi, već spuštam dalje nulu, koju ovdje ne vidimo. Ali ona bi došla ako bi 73 prikazali kao 73,000, tih nula ima beskonačno, to je upravo ta nula. I sada pošto sam prešao, znači ta nula je desno od tog zareza koji ovdje ne vidimo, moram staviti u rezultatu zarez. I dalje nastavljam dijeljenje, 10 podijeljeno sa 2 to bi bilo 5 i sada kada oduzmem više nemam ostatka. Znači spuštamo ove nule dok ne dobijemo rezultat. 36, ajmo na sljedeći zadatak. Ovdje u dijeljeniku imamo dvije decimale, to su ove 0,2, znači 0 i 2, a u dijeliocu nemamo ni jednu decimalu. Šta bi to značilo? Da bi mi, kada prebacujemo u pomoćnu operaciju prirodne brojeve, morali da pomjeramo za zarez, znači za dva mjesta. Znači ovdje ćemo dobiti broj 302 podijeljeno. E sad pitanje je s koliko? Pošto ovdje u stvari nama stoji 8, mi znamo da je to 8,00. To znači, ako bi taj 8,00 u njemu, ako bi pomjerili zarez dva mjesta, pardon, u desno, to znači iza tih 0,0 zarez bi došao, odnosno ovo bi se pretvorilo u broj 800. Ili možemo drugačije da razmišljamo, u smislu da ako smo ovdje pomjerili za dva mjesta, onda ćemo ovdje dodati dvije nule, pošto nemamo decimala. Znači, decimalna mjesta odgovaraju broju ovih nula, jel tako, koliko dodajemo na broj. Znači, koliko je potrebno. Bitno je da je jednak broj decimalnih mjesta nula, znači sve kada se sabere i u dijeljeniku i u dijeliocu. To je važno. Ajmo da podijelimo. 302 podijeljeno sa 800. Ne može, znači 0 puta ide, 0 puta 800, 0. Oduzmemo, to je 302. Ovo naravno neće biti ostatak, već spuštam kao i malo prije, kod ove jedinice spuštam nulu. Pa dobijem 3020. Stavim zarez, kao i malo prije što sam stavljao. I dijelim dalje. 3020 sa 800 iće 3 puta. 3 puta 800 će biti 2400. Pa opet oduzmem. Ovo će biti 620. I sada opet spustim nulu. Dalje nastavljam da dijelim. 620 podijeljeno sa 800 će ići 7 puta. 7 puta 800 je 5600. Znači primijenite 7 puta 8, 56 i dodam ove dvije nule. Znači 5600. Oduzmem. To bi sada u ovom
oduzimanju bilo 600. Opet spustim nulu. Dalje, isto nastavljam da dijelim. Opet vidimo 6000 kada dijelimo sa 800. Iće 7 puta. 7 puta 800 je opet 5600. Sada će biti 400 kad se oduzme. I opet spustimo nulu. 4000 sa 800 možemo da podijelimo. To je kao 40 podijeljeno sa 8. To bi bilo 5. I 5 puta 800 je 4000. I sada više nemamo ostatka, odnosno rezultat bi bio 0,3775. I evo, riješena su oba zadatka.